top koji ispaljuje topovsku kuglu. I vidite kako ta kugla leti. I sad pogledajte, recimo tu. Tu zaustavimo kuglu. I sad maknemo top. Njega više nema na slici. Sad vidite samo kuglu. I kad bi moje pitanje bilo, kako je kugla došla do tu, do te točke, vaš bi odgovor bio sigurno, zato jer je prije toga bila tu, i dijelit sekunde je prije toga bila u ovom stanju, i dijelit sekunde u ovom stanju, i mogli bi tako ići u nedogled, mogli bi tako ići u beskonačnost. Dragi gledatelji, dobrodošli u novi video kanala Zaboravljena istina. Danas malo drugačiji sadržaj. Ako ste bili uz naš kanal i pratili videe koje izbacujemo, vidjeli ste da smo u par navrata znali izbaciti video gdje ne bismo obrađivali nužno neku biblijsku temu, nego bismo govorili o argumentima o postojanju Boga. Ovaj video je jedan od takvih videa. Danas ćemo govoriti o jednom filozofskom argumentu koji je vrlo snažan dokaz u prilog postojanja Boga. On se zove argument iz kontingentnosti ili argument o ovisnosti. Možda zvuči komplicirano, ali zapravo je prilično jednostavno. I čak je vrlo logično. Tako da ovaj video je namijenjen sigurno skepticima, ateistima i onima koji nisu sigurni ili koji su sigurni da Bog ne postoji. Što se tiče samog argumenta, on ide ovako. Sva bića koja postoje su kontingentna ili ovisna. Što to znači? To znači da za sva bića koja postoje, postoji mogućnost da nisu mogli postojati. Razumijete? Znači ja, za mene osobno, postoji mogućnost da nisam mogao postojati. Da nisam mogao nastati. Da me moglo ne biti. Isto tako za svakoga od vas koji gleda ovaj video, postoji mogućnost da vi uopće ne bi postojali. Zašto? Zato jer nigdje vaše postojanje nije određeno. Nigdje vaše postojanje nije zapisano. Vi ste ovisna bića, mi smo ovisna bića. Stoga, ako postoje ovisna bića, logika je da ta ovisna bića ovise o nečemu. Ako ovisna bića ovise o nečemu, onda to o čemu ovisna bića ovise mora biti neovisno, mora biti nužno. I to je u biti ono što ovaj argument tvrdi, da je to nužno biće Bog. Jer svi ljudi, kada gledaju svijet oko sebe, vide nekakvu ovisnost. Ovo postoji zbog ovoga. Ovo postoji zbog onoga. X stvar postoji zbog X stvari. Ili X događaj se dogodio zbog X događaja. Tako da sve gledamo kroz prizmu uzroka i posljedice. Ali da vam dočaram slikovito ovaj argument o ovisnosti i prikažem vam koliko je on zapravo snažan, napravit ćemo jednu kratku sliku. Na ekranu vidite top koji ispaljuje topovsku kuglu. I vidite kako ta kugla leti. I sad pogledajte, recimo tu. Tu zaustavimo kuglu. I sad maknemo top. Njega više nema na slici. Sad vidite samo kuglu. I kad bi moje pitanje bilo, kako je kugla došla do tu, do te točke, vaš bi odgovor bio sigurno, zato jer je prije toga bila tu, i dijelit sekunde je prije toga bila u ovom stanju, i dijelit sekunde u ovom stanju, i mogli bi tako ići u nedogled, mogli bi tako ići u beskonačnost. Međutim, to nas ne rješava problema, a problem je taj kako je kugla došla u to stanje. Jer ako idemo beskonačno unazad, onda se vrtimo u krug, onda nemamo objašnjenja za tu kuglu. Jer ako idemo beskonačno unazad, ne bi trebalo postojati objašnjenje za kuglu i samim time kugla ne bi postojala. Ali ako kugla postoji i ako postoji neki pravac kojim je ona išla, samim time zaključak slijedi da je od nečega ispaljena. I to je ovaj top koji se upravo ponovno pokazuje na ekranu. Pomoću ove slike možemo ilustrirati naš svijet. Mi možemo pisati kako ovo nastalo, kako je ono nastalo, ili na neki način znanošću dokazati kako su određene stvari nastale, kako određene stvari funkcioniraju. Međutim, ne možemo odgovoriti na ono temeljno pitanje, a to je o kome su te stvari ovisne, o kome ovise. Znači, koji je to prvotni uzrok koji je pokrenuo tu stvar? Neki će od vas možda reći koji su ateisti, pa koristeći tu logiku možemo postaviti pitanje tko je uzrokovao Boga, tko je stvorio Boga. Ako to pitanje postavite, savjetujem vam da pogledate ovaj video u kojem smo obrađivali tu temu tko je stvorio Boga. Temeljni zaključak je sljedeći. Mora postojati nužno biće koje ne ovisi o ničemu.
jer ovisna bića ne možemo objasniti ovisnim bićima ili ovisne situacije ne možemo objasniti ovisnim situacijama. Daću vam još jedan primjer. To isto kao da kažete u sobi se nalaze jabuke. Ja postavim pitanje zašto se u sobi nalaze jabuke, a vaš odgovor bude zato što se u sobi nalaze jabuke. Ne možete ovisnu stvar opisivati ovisnom stvari. Drugi primjer. Drvo naraste. Ja kažem kako je drvo raslo. I vi kažete zato što je dijelić sekunde prije toga bilo za toliko milimetara manje ili godinu dana prije toga je bilo toliko i toliko manje. I možemo ići mi unazad koliko god želimo, ali ćemo morati doći do početne točke. Jer ne moramo nužno ovisno stanje opisivati. Ali ovisan set, ovisnu sliku koju tu vidimo, koliko god ona išla unazad, nju moramo objasniti. I to se može objasniti samo sa nužnim bićem. Samo neko nužno biće koje je neovisno o bilo čemu drugome može uzrokovati ovisne stvari. Imate još jedan primjer. Uzmemo kist, povučemo crtu i vučemo je koliko god dugo želimo. Bez obzira koliko dugo mi tu crtu vučemo, koliko god mi išaramo list ili taj ogromni list ili beskonačni list koji je pred nama, od neke točke smo počeli vući tu crtu. Zašto? Zato je ta crta postoji. Jer ako ta crta oduvijek se vuče bez početka, onda ne bi postojala. Nadam se da shvaćate ovu logiku. Ovo je samo korištenje zdravog razuma. Ako neki događaji koji su ciklični postoje od vječnosti, ako su od vječnosti takvi, onda ne bi postojali. Zašto? Zato jer vidimo da se događaju, a nešto ih je moralo pokrenuti. Isto kao ovu crtu. Crta postoji, ali ako se ona vuče od vječnosti, ne bi postojala, zato jer onda ne bi bilo prvotnog uzroka ili te prvotne ruke koje je počela crtati. Ista stvar je sa svemirom i sa zemljom i sa ljudima. Svi smo mi ovisni. Postoji mogućnost da svemir ne bi mogao postojati. Postoji isto tako mogućnost da zemlja nije mogla nastati. Što znači da je sve to ovisno. O kome onda ovisi? To je moje pitanje skepticima i ateistima. Ako su sve stvari na zemlji i u svemiru ovisne, a znamo da jesmo jer to zdrav razum nalaže, o kome ovise? Kako su došle? Ponavljam, ne možete ovisne stvari opisati ovisnim stvarima. Jer se uvijek ponovno postavlja pitanje kako dolazi taj prvi uzrok. Ali to ne možete promijeniti na Boga. Znate zašto? Zato jer onda uništavamo čitav koncept. Zato jer onda tvrdimo da taj Bog pod navodnik isto ima uzrok. Onda on ne bi bio Bog. Onda bi ja mogao tvrditi onda da je uzrok tog Boga isto ima uzrok. I ići tako ponovno u nedogled i ne bismo nigdje stigli zato jer ništa ne bi postojalo. Nadam se da pratite ovu logiku. U šahmat poziciji smo, ili barem oni koji su skeptici po tom pitanju. Imamo ovisnost i ta ovisnost ovisi o nečemu. To nešto ne može ovisiti o ničemu. Za ovo je moguće da ne postoji ili da ne bi moglo postojati. Za ovo drugo što je nužno je nemoguće da ne postoji. Tako da je ovo uzrok i posljedica. Vrlo jednostavno. Sve što u svijetu vidimo funkcionira na principu uzroka i posljedice. Nešto ovisi o nečemu. Ali kad idemo unazad, moramo doći do neke početne točke. Stoga moje pitanje ponovno. Tko je prvotni uzrok? O čemu ovisimo svi mi? O čemu ovisi postojanje svemira? To je moje pitanje za vas. Ponavljam, ne smijete odgovarati ovisnim stvarima na ovisne stvari. Kako ćete odgovoriti na ovo pitanje? Dragi gledatelj, kao što vidite, danas malo drugačiji sadržaj od dosadašnjeg kojeg smo navikli. Nekada treba posegnuti za nekim drugim sredstvima da dokažemo postojanje Boga. Inače, vidjeli smo u komentarima dosta rasprava po pitanju postojanja Boga, pa sad iznosimo neko gdje je na neki način zajednički playground, zajedničko igralište i vjernicima, i skepticima, i ateistima. Pozivamo se na zdrav razum i logiku, i pokušavamo time dokazati postojanje Boga. Inače, ovaj argument o kontingentnosti i ovisnosti definitivno možete naći sadržaj o tome na internetu i dodatno još istražiti. Ja vas uvjeravam, jako je snažan, jako je potentan i po mom mišljenju jedan je od najjačih argumenata za postojanje Boga, pa samim time sigurno ima i mjesto na našem kanalu.
Dragi gledatelji, bila ovo još jedna zaboravljenih istina. Vidimo se u sljedećem videu.